Mi ćemo danas praviti Raffaello. Ovdje smo skuhali u 500 ml mlijeka dva pudinga i dodali smo 200 g kokosa. I sada ćemo to vruće lijepo promiješati i u hladno ćemo dodati jedan margarin ili maslac. Znači 250 g maslaca u hladno. Smjesa nam je gotova, ovdje imamo oko 200 g poprženih lješnjaka, ovdje imamo kokos u što ćemo ga, ove kuglice ćemo uvaljati u taj kokos i ovdje imamo košarice. Ja volim kuglice izvagati tako da mi svaka bude jednaka.
Naše Rafaelo kuglice su gotove. Morate priznati da izgledaju kao original. Mi vam savjetujemo da isprobate ovaj recept i da nam javite kako vam je ispao. A mi se vidimo vrlo brzo u nekom novom videu. Ćao!